Svjetski dan učitelja obilježava se svake godine 5. oktobra u više od 100 zemalja svijeta, pa tako i u Republici Srpskoj. Navedenog datuma 1966. godine potpisana je preporuka o statusu učitelja, a UNESCO je u spomen na taj dan odlučio proglasiti Svjetski dan učitelja. Posebno valja naglasiti značaj i važnost same profesije koja igra jednu od ključnih uloga za sveukupan razvoj društva u cjelini. Gradska uprava grada Prijedora organizovala je svečani prijem za učitelje sa kojeg je poručeno da biti učitelj nije samo posao, zvanje ili zanimanje, već životni poziv u kojem se prepoznaje entuzijazam i sama ljubav. Učitelji su ljudi koji poslije roditelja i najbliži rođaka djeca najprije upoznaju i oni su svjetionik znanja sve djece na našim prostorima što im prenose njihovi učitelji i od toga kreće čitava životna priča naših mladih, naše djece. Prva lokalna zajednica koja je nagradila učitelje i učiteljice koje su radile online nastavu, što dokazuje da smo prepoznali vrijednost rada tih ljudi. Marina Knežević, učiteljica osnovne škole Jovan Cvijić iz Brezičana, ujedno i predsjednik udruženja Društvo učitelja Republike Srpske, koji broji oko 3000 učitelja, zahvalila se gradskoj upravi na prijemu i poručila da je to prilika da se podigne nivo obrazovanja na viši stepen. Prosvjetni poziv je izuzetno značajan za budućnost, a budućnost predstavljaju upravo naša djeca. I sam poziv učitelja je izuzetno popularan u društvu jer mi stvaramo buduće generacije koje trebaju da budu časni ljudi. Ona je dodala da je ova školska godina drugačija zbog pandemije virusa korona, ali učitelji su spremni da svoj rad promijene u drugačiju dinamiku rada. Svjetski dan učitelja, 5. oktobar, prilika je da se pokaže da je rad učitelja i nastavnika prepoznat kao jedan od najvažnijih za ukupan razvoj društva, te da se takav ujedno i cijeni.